Svoje korijene sveučilište u Mostaru vuče još od 1895. godine. Oni su vezani za gradnju Franjevačkog samostana i pokretanje bogoslovnog učilišta u Mostaru, na kojemu je najprije otvoren studij bogoslovije, a potom i studij filozofije koji su neprestano izvodili sve do kraja Drugog svjetskog rata, kada su zbog političkih neprilika ugašeni. Od godine 1950. u Mostaru počinje djelovati Pedagoška akademija, a uz nju se počinju osnivati druge visokoobrazovne ustanove koje će 1977. dobiti status sveučilišta. Iz nekadašnje Pedagoške akademije nastao je Pedagoški fakultet, čijim preustrojem akademske 2005. i 2006. godine nastaju dva nova fakulteta, Filozofski fakultet te Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Za novo vrijeme napravljena je nova zgrada u krugu sveučilišnog kampusa. Od akademske 2009. i 2010. fakultet je dobio odgovarajući prostor za izvođenje nastave i druge aktivnosti. Danas on raspolaže suvremeno opremljenim amfiteatrima, učionicama, čitaonicama, knjižnicom i uredima. Filozofski fakultet Sveučilišta u Mostaru visokoškolska je ustanova na kojoj studenti mogu pohađati nastavu na preddiplomskom, diplomskom i poslijediplomskom studiju. Već od samog početka fakultet djeluje po načelima Bolonjske deklaracije. Odabran je sustav studiranja 3+2+3. Kad je riječ o preddiplomskom studiju, na fakultetu postoji 11 jednopredmetnih i 13 dvopredmetnih studija. Dvopredmetni studiji su arheologija, engleski jezik i književnost, filozofija, hrvatski jezik i književnost, informacijske znanosti, komparativna književnost, latinski jezik i rimska književnost, novinarstvo, njemački jezik i književnost, povijest, povijest umjetnosti, ruski jezik i književnost, talijanski jezik i književnost. Uz napomenu da se svi dvopredmetni studiji mogu međusobno kombinirati bez ograničenja, dok jednopredmetni studiji ostaju logopedija, odnosi s javnošću, politologija, psihologija i socijalni rad. Na diplomskome studiju djeluje 9 jednopredmetnih i 10 dvopredmetnih studija, što daje 51 studijsku skupinu. Nakon završetka preddiplomskog studija student stječe naziv prvostupnika, nakon završetka diplomskog naziv magistar struke. Uz navedene redovite studije fakultet organizira i poslijediplomske studije. Poslijediplomski znanstveni studij jezici i kulture u kontaktu pokriva područje humanističkih i društvenih znanosti. Završetkom studija student stječe akademski stupanj doktor znanosti. Osim spomenutoga, na fakultetu djeluje i poslijediplomski specijalistički studij odnosi s javnošću. Fakultet je utemeljio dislocirane odjele u Orašju gdje se izvodi studij engleskog jezika i književnosti, socijalnog rada, novinarstva i hrvatskog jezika i književnosti. Osim u Orašju, fakultet ima dislocirani odjel odnosa s javnošću u Brčkom gdje se izvodi nastava na preddiplomskog studiju odnosa s javnošću. Filozofski fakultet surađuje s referentnim fakultetima u zemlji i inozemstvu, osobito s onima u Republici Hrvatskoj. Osim nastavnoj, Filozofski fakultet osobitu brigu posvećuje znanstveno-istraživačkoj i izdavačkoj djelatnosti. Od brojnih aktivnosti treba posebno naglasiti i održavanje znanstvenih konferencija na Filozofskom fakultetu, identiteti, kulture, jezici i mladi znanstvenici koju prati i aktivnost izdavaštva. Već od samog početka na fakultetu je osnovan znanstveni časopis HUM. Od ove godine fakultet je preuzeo izdavaštvo 35-godišnjeg časopisa Hercegovina, čije su izdavač uz Hrvatski institut za povijest iz Zagreba. U nastavnom procesu sudjeluje 85 stalno zaposlenih djelatnika u znanstveno-nastavnim zvanjima. Kao vanjski suradnici sudjeluju 153 nastavnika. Raznolikost i stručnost uposlenog kadra, veliki broj studenata te različiti smjerovi studijskih programa neprijeporno govore o kvaliteti Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Njegujući vrhovne vrijednosti zapadne uljudbe i civilizacije, fakultet je otvoren svima, bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost. Kako bi studiranje bilo što ugodnije i kvalitetnije, fakultet neprestano radi na povećavanju knjižnoga fonda koji prema posljednjim podacima iznosi 15.549 naslova. Njegova knjižnica posjeduje znanstvene i monografske publikacije te periodiku koje pokrivaju sve zastupljene studijske grupe. Ako želite ispuniti svoje snove, ako ste spremni puno raditi, ali isto tako i puno naučiti, dođite, Filozofski fakultet u Mostaru vas čeka.
Filozofski fakultet prvi je u Bosni i Hercegovini po radi obuke studenata novinarstva otvorio i TV studio, ali utemeljio i vlastitu internet televiziju Studentsku TV koju uz pomoć profesora vode studenti novinarstva. I ovaj film o fakultetu napravljen je u produkciji Studentske TV. Nakon televizije uslijedio je studentski internet portal, Studentski radio treći, u jednu riječ prava konvergentna novinarska redakcija budućnosti. Uz studentski zbor na Filozofskom fakultetu djeluje nekoliko studentskih udruga kao što su Hrvatski studentski politološki forum, Udruga studenata socijalnog rada ZAMFIS, Udruga studenata filozofije SOFOS, Klub studenata povijesti Filip Lastrić, Klub studenata hrvatskog jezika i književnosti Franjo Miličević. Filozofski fakultet postao je prepoznatljiv ne samo unutar sveučilišta u Mostaru, nego i šire. Tako je u prošloj akademskoj godini na fakultetu upisano gotovo 3000 studenata, najvećim dijelom iz Bosne i Hercegovine, a iz godine u godinu raste broj upisanih studenata iz susjednih zemalja, osobito iz Republike Hrvatske. Upravo se nalazimo u istraživačkom centru Filozofskog fakulteta u Mostaru, gdje osim onog teorijskog dijela učimo i praksu. Filozofski fakultet sveučilišta u Mostaru obrazovao je i odgojio tisuće studenata. Zahvaljujući stručnosti, znanju i kvalifikacijama stečenim na fakultetu, njegovi studenti zauzeli su svoja mjesta u srednjim školama, fakultetima, mnogi su temeljili vlastite tvrtke i pokrenuli privatne poslove. Na Filozofski fakultet su dobrodošli svi, željni novih znanja i uspjeha.